učili, dakle, ponaša se uglavnom u tvrtci, kako raditi neke poslove što se tiče nabave i što se tiče tajništva i drugih stvari. Naučili smo kako na obična tvrtka funkcionira, dakle kakva su mjesta, računovodstvo, kako radi, marketing, prodaja, nabava i dosta smo stekli iskustva. Pa samo smo naučili da je bitnije što više gledati na kupce i na njihove želje i potrebe, pa tek onda kao nas ko zaposlenike u tvrtci. Pa ovo je drugi sajam vježbeničkih tvrtki Dubrovačko-neretvanske županije u organizaciji Ekonomske i trgovačke škole. Ovogodišnji sajam smo vezali uz 600 godina od rođenja Benedikta Kotruljevića. Naša škola kroz cijelu ovu godinu biti obilježava tu važnu obljetnicu. Ona najviše čemu ih ja želim naučiti, to je timski rad. Unutar dvije godine naučili smo slati ponude, pisati, zapravo naučili smo biti cjelina i poslovati kao jedno. Nadam se da smo vas uspjeli zainteresirati za naše proizvode, a više informacija...